Stražari, ustanite. Narodi čekaju na vaš vapaj. Ovo je vrijeme stražara i ostatak mora odgovoriti. Duh Gospodnji upućuje jasan poziv u ovom času. Stražari, ustanite. Nebo poziva one koji imaju oči da vide i uši da čuju, da ponovno zauzmu svoje mjesto na zidu. Ovo nije opći poziv, ovo je strateško poslanje za vrijeme u kojem živimo. Slušajte, nalazimo se u trenutku masovne tranzicije na zemlji. Kraljevstva se tresu, narodi bijesne, Jezabela se provlači kroz vladarske kapije. Vještičarstvo se diže poput poplave. Ali Bog, rekao sam, ali Bog podiže ostatak vojske stražara da stoje, vide i podignu uzbunu prije nego što neprijatelj probije kapije. Ovo je vrijeme stražara i ako stražari ne ustanu, neprijatelj će steći prednost u našim gradovima i narodima dok luta bez otpora. Ovaj mjesec molitvena tema za Awakening Prayer Hubs je pozivanje stražara. Oni su ključni u ovom trenutku. Također pokrećemo novi program obuke za stražare, zato mi se pridružite dok ovo malo detaljnije objašnjavam. Što je stražar? Pa, stražar je više od posrednika u molitvi. Stražar je proročki stražar, onaj koji stoji između neba i zemlje kako bi presreo demonske strategije, najavio božanska kretanja i štitio teritorije, obitelji, pa čak i sudbine kroz otkrivenje i molitvu. Izaija 62:6-7. Gospodin kaže: Postavio sam stražare na tvoje zidine, o Jeruzaleme. Oni neće šutjeti ni danju ni noću. Vi koji prizivate Gospodina, ne šutite i ne dajte mu mira dok ne utvrdi i dok ne učini Jeruzalem slavom na zemlji. Slušajte, ovo nije pasivna pozicija. Ovo je poziv na neumornu, budnu, upravljačku, posredničku molitvu. Sada se možda pitate zašto nam sada trebaju stražari. Što se događa? Pa prvo zato što je neprijatelj unaprijedio svoj nadzor. Baš kao što duhovi nadzora vrebaju po crkvama, obiteljima i gradovima, tako i stražari moraju ustati s pojačanim razlučivanjem i duhovnom inteligencijom. Ne možemo voditi bitke 2025. godine s otkrivenjem iz 1995. Čujte me, drugo, zato što smo na rubu globalnog raspleta ili probuđenja. Granica je izuzetno tenka. Stražari će držati napetost između suda i milosti, uništenja i izbavljenja. Bez intervencije stražara zagovornika, tama nadire neometano. Treće, sada nam trebaju stražari, jer mnogi zagovornici spavaju. Matej 25 govori o 10 djevica, 5 mudrih i 5 ludih, ali sve su spavale kad je došao zaručnik. U ovom razdoblju trebamo probuđene ratnike, a ne duhovne mjesečare. Mnogi zagovornici su izgorjeli. Nisu se kretali po otkrivenju, već po religiji. Potreban im je svjež vjetar u leđa, a mi stojimo uz vas gdje god bili. Stražari trebaju doći i stati uz zagovornike, udružujući se također s čuvarima vrata. Četvrto, zato što sljedeća generacija treba zaštitu. Sotona cilja našu djecu izopačenošću, zbunjenošću, indoktrinacijom, a gdje su stražari na vratima škola ili na granicama svojih gradova? Ako ne zauzmemo svoja mjesta, gubimo svoj teritorij. Dakle, što rade stražari? Ovo je kratka lekcija dok započinjemo naš intenzivni trening stražara kroz Awakening Prayer Hubs. Stražari često vide ono što drugi propuštaju. Oni upozoravaju kada se približava opasnost. Oni vode rat preciznom molitvom i proročkim uvidom. Oni se usklađuju s Božjom agendom, a ne s ljudskim mišljenjem. Oni čuvaju Božje namjere u ljudima, mjestima i vremenima. Slušajte, oglašava se alarm. Neprijatelj ne odustaje. Ne možemo ni mi. Stražari su Božji sustav ranog upozorenja. Kada zauzmu svoje mjesto, gradovi su pošteđeni, obitelji zaštićene, narodi očuvani.
Zato se u Awakening Prayer Hubs ovaj mjesec okupljamo oko ove teme. Stražari, ustajte. Pozivamo proročke posrednike u svakoj naciji da preuzmu svoju stražu i udruže se s nebom kako bi potisnuli tamu. Ovo nije molitveni klub, nije za promatrače. Ovo je za one koji gore svetom hitnošću i spremni su bdjeti, plakati i ratovati dok se Božja volja ne očituje na zemlji. Dakle, pitanje je, hoćeš li odgovoriti na poziv? Sada je vrijeme da staneš na zid. Sada je vrijeme da otreseš ravnodušnost i vratiš se na stražu ako si zalutao. Sada se uskladi s Božjom vojskom i postani dio globalne mreže molitvenih ratničkih stražara. Joel 2.1 kaže ovo: zatrubite u trubu na Sionu i podignite uzbunu na mojoj svetoj gori. Neka zadrhte svi stanovnici zemlje, jer dolazi dan Gospodnji. Stražari, ustanite. Narodi čekaju na vaš vapaj. Ovo je Jennifer LeClaire, osnivačica globalnog pokreta Awakening Prayer Hubs. Pozivam vas da nam se pridružite. Posjetite awakeningprayerhubs.com new i saznajte više o nama. Bit ćete blagoslovljeni kad pridružite zajedništvu 120 nacija. Bog vas blagoslovio, neka vam je dan proboja. Svijet je u krizi, a znakovi vremena se ubrzavaju. Nalazimo se u prijelomnom trenutku povijesti, a neprijatelj zna da mu je vrijeme kratko. Ali 2007. godine Bog me probudio nakon ponoći i progovorio mom srcu o trećem velikom probuđenju. Sada smo bliže nego ikada prije. Zato pozivam 1 milijun posrednika usmjerenih na probuđenje da mi se pridruže u novom vapaju prema nebu. Pozivam ostatak molitvenih ratnika da se okupe jednodušno kako bismo odgurnuli tamu koja prodire u naše crkve, naše obitelji i naše nacije. Neprijatelj bjesni. Veliko otpadništvo je već započelo, ali Bog uvijek odgovara na zajedničku molitvu i post. Pridružite se meni i posrednicima u više od 100 nacija u Awakening Prayer Hubs. Zajedno možemo promijeniti tijek povijesti. awakeningprayerhubs.com. Pridruži se pokretu.